Danas ću vam pokazati kako skinuti zadnje svjetlo na Peugeotu 308. Znači kad vam pregori žaruljica, treba je promijeniti. Sad pokazat ću vam kako, na koji način da skinete. Znači ovdje sa vanjske strane ne radi se ništa, nego sve se radi sa unutarnje. Sad ćemo mi to. Evo ga, znači sa unutarnje strane. Imamo ovaj kao filc zaštitu, samo povučemo i skinemo i dolazimo do vijaka. Vidite ova dva bijela vijka koja trebamo skinuti da bi mogli izvaditi kompletno zadnje svjetlo. Evo, jednostavno. Skinemo gornje. Evo ga, to. Evo, zatim uhvatimo i jednostavno iščupamo. Evo, ovdje malo teže ide, ali evo, pokazat ću vam. Ovdje je jedna kao jabučica koja dolazi u ovu rupu, pa samo povučete, nemate šta potrgati. Zatim dolazimo do konektora. Jednostavno pritisnemo. On je. Skinuli smo far. Da dođemo do žarulja, imamo kao štifte dva, ovo je treći i tu je četvrti. Znači, evo, tu je četvrti i izvadimo kompletno grlo. I sad vidite koja sijalica vam je izgorjela. Promijenite, vratite sve nazad kako je bilo i to je to. Vraćamo far nazad, konektor štekamo. Čujete klik, to je to. Stavljamo ovdje unutra na svoje ležište. Ovdje isto mora sjesti. To je to. Zatim idemo. Evo nas opet u ovom predjelu od iza, s unutarnje strane. Znači vraćamo one bijele vijke, pritegnemo, imamo gore jedan, vidite ovaj gore, isto ga pritegnemo, vratimo zaštitu tapicirung. Sad da sjedne na svoje mjesto. Evo. I to je to. Pokazao sam vam kako možete skinuti zadnje svjetlo, kako promijeniti sijalicu, žaruljicu po potrebi. Sami doma, jednostavno, lako. Evo, to je bilo to. Puno vam hvala što ste gledali ovaj klip do kraja. Pretplatite se, šerajte, lajkajte i vidimo se uskoro opet. Pozdrav, bok!